Uvažena gospodo, predsjednici i predsjednice države, skupštine i vlade, gospodo ministri, gospodo poslanici, gospodo predsjednici i predstavnici političkih partija, dragi prijatelji, braćo i sestre islamske vjeroispovijesti, zaista i u moje ime zahvalnost na ovoj ogromnoj časti i privilegiji da jedan od posljednjih iftara u susret Ramazanskom bajramu dočekamo skupa, dočekamo zajedno, dočekamo u radosti. Kao što reče i uvažena predsjednica Skupštine, ovo zaista jeste veliki mjesec. Mjesec u kom se svi zajedno osjećamo spokojno, osjećamo uzvišeno i osjećamo radosno. Početkom mjeseca smo proslavili katolički Uskrs, evo tri dana proslavljamo pravoslavni Vaskrs, a spremamo se da zajedno sa vama, našom braćom i sestrama, za koji dan dočekamo i Ramazanski bajram. Zamislite te radosti, te časti i tog bogatstva. Tako teritorijalno mala zemlja, a toliko bogata. Bogatstvo praznika, bogatstvo vjera, bogatstvo nacija, bogatstvo ljudi, bogatstvo prirode. Vjerujte mi, ja sam, kao i vi, veoma zahvalan svevišnjem Bogu što mi je dao privilegiju da mogu hoditi ovom prelijepom zemljom i da mogu ovo parče crnogorskog neba dijeliti sa vama i mnogim našim dragim i časnim ljudima širom ove prelijepe zemlje. I na kraju, neću dugo zadržavati vašu pažnju, ali hoću vam na kraju ispričati i podsjetiti vas na jedan događaj u susret Ramazanskom bajramu prije dvije godine. Naime, prije nekoliko godina saznao sam da je prije nekih 5 decenija učinjena nepravda u Pljevljima i da je tada oduzeta i oteta džamija islamskoj zajednici. Dobio sam u tom trenutku, kada sam to saznao prije nekoliko godina, veliku unutrašnju potrebu, upravo ja, moja malenkost kao neko koji je pripadnik druge vjere, da zajedno sa mojim kolegama jednog dana kada budem u prilici ispravim tu nepravdu. I ta prilika je stigla brzo. Desile su se prije 3 godine političke i društvene promjene, promjene u menadžmentima elektroenergetskih kompanija i u vrlo kratkom roku, u roku od par mjeseci, stvorili smo pretpostavke da ispravimo tu nepravdu. I sjećam se zaista lika mog prijatelja Reisa Islamske zajednice, gospodina Fezića, kada sam sa direktorima Elektroprivrede i Cedisa otišao one 2021. godine kod njega i kada mi je on rekao: hvala vam na održanoj riječi, ovo mi je najljepša bajramska čestitka što ste mi donijeli ovaj papir i ovaj dokument koji svjedoči više od ispravljanja jedne nepravde. To je Crna Gora kakvu mi želimo, jer time i moja duša bila ispunjena srećom. I moje i mojih uvaženih kolega i tada, i kada smo vidjeli osmijehe na licima građana Crne Gore, kada su se isplaćivali oni besplatni udžbenici i vraćali dječji dodaci i vraćali naknade majkama, isplaćivale plate i penzije, jer to je Crna Gora u koju mi vjerujemo. Tako se Crna Gora ujedinjuje, tako se Crna Gora miri i tako se Crna Gora voli i spaja. U to ime, na samom kraju, želim da vam čestitam nastupajući Ramazanski bajram, da poželim vama i vašim porodicama zdravlje i napretka Crnoj Gori, mira i prosperiteta. U to ime živjeli mi da se ponovo vidimo u zdravlju, da slavimo, veselimo se i mirimo u prelijepu zemlju. Hvala vam.